Ja sam Ivor Horvat, imam 24 godine i dolazim iz Zagreba. Gdje si preigrao? Igrao sam, prošao sam Dinamo u cijelu školu, igrao sam 2 godine u Lokomotivi, 3 godine u Istri i sad zadnjih 6 mjeseci u Lučku. A kaj ti je prepričalo da si prišao u Koper? Pa čim je gospodin Petković kontaktirao i gospodin Bara, uopće nisam razmišljao. Od prvog trena kad sam došao ovdje vidio sam da je ovo veliki projekt. Od teretane, od slačionica, od terena, od pomoćnog terena, znači stvarno je sve na top nivou i stvarno sam prezadovoljan što sam dio ovoga. Kako si se znašao s drugim igravci, se razumete? Pa jesam, igrao sam tu u Istri 3 godine, tako da smo dosta i prijateljske utakmice igrali protiv Kopra i tako da ovaj kraj zapravo dobro i poznajem. Kateru poziciju igraš i kakšne su tvoje ambicije za naprijed? Pa igram desnog bočnog i iza obrambenog, a moje ambicije su, vidi se da su dovedeni dobri igrači, trebamo se prvo posložiti, nam se dosta novih, ali ambicije su igrati napadački nogomet, kao što i šef kaže, tako da samo naprijed.